Jeste li znali da ova gitara datira iz 30. godina prošlog stoljeća? Dakle, sa skoro 100 godina povijesti do danas je stekla status ikone. U doba Velike depresije Gibsonovi inženjeri tražili su novi dizajn akustične gitare. Nešto što će biti kompaktnih dimenzija, manje, tako i pristupačnije velikoj količini glazbenika. Napravili su ovo, Gibson L-00. Gitara je ubrzo pronašla veliku slavu među blues, folk i country glazbenicima, a samo neka od velikih imena koji su ih koristili su tipa Bob Dylan sa svojom pjesmom Blowin' in the Wind, Elvis Presley sa pjesmom That's Alright, čak legendarni Billy Gibbons, a u nekakvim manjim intimnim atmosferama je viđena u rukama Erika Claptona. Osim Gibsona, ovdje imamo i Epiphona, povoljnijeg brata ove gitare. Ova gitara je otprilike 7 puta jeftinija od Gibson varijante. Ajmo sad poslušati da li je ova gitara 7 puta bolja.